Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Iako u programu gradnje za ovu godinu nije stajala rekonstrukcija Avenije Dubrovnik, grad se ipak odlučio izdvojiti 3,5 milijuna kuna kako bi asfaltirali kilometar ceste. Od križanja sa Avenijom Većeslava Holjevca do križanja sa Cimermanovom ulicom. Slučajno ili ne, upravo će na tom dijelu za nešto više od tjedan dana biti održana automobilska utrka, čiji je sponzor Grad Zagreb. Nakon 4 dana radova te dan prije roka otvorena je Avenija Dubrovnik zbog čije su se rekonstrukcije u glavnom gradu stvarale velike gužve. Kako se stanje kolnika u odnosu na neke druge u gradu nije činilo hitnim, osobito ne prije ljetne sezone, upitali smo zamjenicu gradonačelnika zašto se išlo na rekonstrukciju Avenije koja je koštala 3,5 milijuna kuna. Dugo se nije radila i bila je u lošem stanju, znači moramo paziti i sanirati ih da se može promet normalno odvijati. Uz put su naravno popravljeni rubnjaci i ova bočna odvodnja. Slučajno ili ne, upravo će se na obnovljenom dijelu i to za nešto više od tjedan dana po prvi put u Zagrebu održati automobilska utrka ubrzanja, čiji je sponzor Grad Zagreb. Je li to bio pravi razlog rekonstrukcije, iz grada demantiraju. A nije to pravi razlog, 30 godina se nije ovdje... Nije nikakav zahvat napravljen i ljudi znaju kakva je bila cesta, znate kakva je bila. To je iz našeg redovnog programa za ove nerazvrstane ceste. No u redovnom programu gradnje za 2016. godinu rekonstrukcije navedene dionice nema. To je bio prilično veliki zahvat, iako se izgleda da je količinski malo u lošem stanju bila cesta i dugo, dugo se na njoj nije radilo. Dakle, 1130 metara ceste, otprilike 13.000 kvadrata u površini. U grad smo poslali upit otkud je točno financirano uređenje 1100 metara Avenije Dubrovnik, no u odgovoru koji smo dobili piše svašta, osim informacije koje smo tražili. Kako bi naš gradonačelnik rekao, pametnom dosta. Unatoč izgradnji magistralnog cjevovoda, stanovnicima Ivanić grada i Dugog sela pitka voda iz slavine još uvijek nije dostupna. Zašto je tome tako, zanimalo je zastupnika Županijske skupštine Zagrebačke županije. Na 16. sjednici skupštine zastupnika je zanimalo i rješavali se i kako nedostatak liječnika u domovima zdravlja tijekom vikenda. Magistralni cjevovod Sesvetski Kraljevec-Kloštar Ivanić pušten je u pogon krajem travnja, no mjesec dana nakon njegovog stavljanja u funkciju stanovnici Ivanić grada i Dugog sela još uvijek nemaju pitke vode. Zašto cjevovod još uvijek nije u funkciji te kakva je kvaliteta vode koju piju stanovnici Zagrebačke županije, pitao je na aktualnom satu Županijske skupštine Zagrebačke županije Branko Borković. Činjenica je da u Ivanić gradu, a nažalost ni u Dugom selu još uvijek u svojim pipama građani ne piju i ne mogu pit vodu i osobno sam provjeravao, a vjerujem i u drugim sredinama. Iako je županija bogata vodom, zaključuje Borković, njeni stanovnici još uvijek vodu moraju kupovati u trgovini. Direktor vodoopskrbe i odvodnje odgovara da se radi o porođenim mukama te da će svi problemi uskoro biti riješeni. Dok župan Zagrebačke županije navodi što sve županija čini da bi svojim građanima osigurala pitku vodu, posebno se osvrnuo na projekt vodoopskrbe i odvodnje istočnog dijela županije. Tu ima općina koje trenutno nemaju ni metar javnog vodovoda i nemaju mogućnosti priključka na javni vodoopskrbni sustav. Ovim rješenjem svi ti ljudi dobit će takvu mogućnost priključka na javnu vodovodnu mrežu, na kvalitetnu pitku vodu. Taj projekat je vrijednosti 100 milijuna eura. Zastupnica Marija Ladinski-Janić upozorila je na problem nedostatka liječničkog osoblja tijekom vikenda u gotovo svim domovima zdravlja na području županije. U najvećem dijelu rade petkom do podne, a ponedjeljkom poslije podne. I dešava se da onda stanovnici tog područja zapravo nemaju adekvatnu ili nikakvu, ne adekvatnu, nego nikakvu zdravstvenu zaštitu. Ravnatelj Doma zdravlja svjesan je problema. Više manje svi koncesionari koji nemaju kontrasmjene su si organizirali radno vrijeme prema pravilniku koji je izdao prošli ministar, a to je, taj pravilnik je definiran na način da imaju obvezu raditi najmanje 2 dana u tjednu popodne i onda su se svi više manje izabrali. Jedan od tih radnih dana je ponedjeljak popodne i naravno svi rade petak ujutro. Da nema zaposlenika doma zdravlja, dostupnost zdravstvene zaštite bi upravo zbog takvog načina i organizacije radnog vremena bila
jako ugrožena. Bergman navodi da očekuje da će se takva praksa koncesionara promijeniti novim ugovorima koje Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i ministarstvo pripremaju, te da će se koncesionari disciplinirati. Kako bi potaknuo razvoj, grad Bjelovar provodi niz mjera za financiranje i poticanje poljoprivrede te malog i srednjeg poduzetništva. Samo u ovogodišnjem proračunu za tu je svrhu osigurano gotovo 4 milijuna kuna. Gotovo 300.000 kuna više nego lani osigurano je u ovogodišnjem proračunu grada Bjelovara za poticanje poljoprivrede i poduzetništva. Ukupno 3 milijuna i 960 tisuća kuna na raspolaganju je svima koji zadovolje uvjete, a sve potpore bit će takozvane male vrijednosti. Bez poticanja poduzetništva, obrtništva, poljoprivrede ili ukupno rečeno gospodarstva nema zapošljavanja, nema kvalitete života, nema razvoja, nema jednog općeg zadovoljstva životom u jednoj lokalnoj sredini kao što je Bjelovar. A želimo da tu živimo bolje, da što bude više zaposlenih, da nam bude ugodnije i da svi zajedno udobnije i lagodnije živimo. U posljednjih 9 godina grad je preko poslovnih banaka osigurao 130,5 milijuna kuna lokalnim poduzetnicima. Treba reći kako grad na sebe preuzima sufinanciranje kamate, za što je ove godine u proračunu osigurano 1,3 milijuna kuna. To nisu mala sredstva, to su izuzetno velika sredstva. Samo taj dio potpora za kamata na poduzetničke kredite od 1 300 000 kuna je veći nego proračuni nekih jedinica malih lokalne uprave i samouprave. Poduzetnici se osim na lokalne potpore moraju okrenuti prema europskim fondovima. Jedan od primjera može biti bjelovarski proizvođač šumskih traktora i poljoprivredne mehanizacije koji je iz kohezijskih fondova povukao 4,3 milijuna eura bespovratnih sredstava. Još ćemo ulagati dalje u proizvodni program, dakle strojeve, opremu i planiramo dalje jednu novu halu sagraditi tako da bi mogli što više napraviti, a upravo se moramo orijentirati prema izvozu, jer već primjećujemo da domaće tržište ne apsorbira onoliko robe i proizvoda koje mi možemo proizvesti. Bespovratna sredstva iz europskih fondova nije lako dobiti. Potrebno je mnogo papirologije, truda i muke. No kada se uspije u naumu, sve ono željeno može se i ostvariti. Vijećnici Lipovljana održali su još jednu sjednicu vijeća. Na dnevnom redu između ostalog našlo se i izvršenje proračuna za prošlu godinu, ali i izvršenje programa gradnje i održavanja objekata i uređenja komunalne infrastrukture za prošlu godinu. Prošlu godinu općina Lipovljani završila je s deficitom od gotovo 400 tisuća kuna, izvijestio je načelnik općine Mario Ribar na sjednici vijeća prilikom podnošenja godišnjeg izvješća o izvršenju prošlogodišnjeg proračuna. Mogu zaključiti da je ona bila izuzetno turbulentna, izazovna zapravo na neki način svim pogledima, a najveći izazov je bio kako zapravo sve one obveze ugovorne koje smo preuzeli, a vezano za investicije, na neki način zatvarati iz tog dijela vlastitih prihoda koji su konstantno bili na neki način u padu. Najveći problem bili su redovni prihodi koji su bilježili pad. Dakle, mi smo izgubili u prošloj godini negdje oko 720 tisuća redovnih prihoda. To vam je više od 10% proračuna općine Lipovljani. Ribar je izvijestio kako se trend pada pojedinih prihoda nastavio i ove godine. I u 2016. dakle, konstantno se događa taj jedan pad prihoda poput recimo rudne rente, a isto tako i ove godine, nažalost, i šumskog doprinosa. Lipovljansko vijeće dalo je Vodovodu d.o.o. iz Novske suglasnost za povećanje temeljnog kapitala društva. Naime, prema zakonu, vodno-komunalne građevine moraju se prenijeti u vlasništvo vodokomunalnog poduzeća, jer ne mogu više biti vlasništvo jedinica lokalne samouprave. Vidi se što se prenosi, prenose se rezervoari za vodu, vidi se vrijednost tih građevina. Ono što bih ja rekao, znači to su nekakve, ajmo reći, bitne činjenice. Ovaj se prijenos radi temeljem Zakona o vodama. Ukupna procjena ovih građevina je 2 milijuna 313 tisuća kuna. Radi se čisto o zakonu utemeljenoj stvari. Znači, ide se na povećanje temeljnog kapitala, da se na taj način unese u tvrtku, jer je
takav način neoporeziv. U nastavku sjednice vijećnici su upoznati s financijskim izvješćem dječjeg vrtića te knjižnice. Ravnateljica vrtića Marija Duda izvijestila je kako je prošle godine u vrtić upisan najveći broj djece, a zahvaljujući javnim radovima tetama u vrtiću pomogla su i 4 asistenta. Idejna rješenja i projektne studije za uređenje trga doktora Franje Tuđmana do sada su Zagrepčane koštale više od 1 milijun kuna, a takvih neostvarenih projekata, čije je projektiranje grad platio privatne projektne urede, u Zagrebu je iznimno puno, istaknuo je to zagrebački HSLS. Izrada projektne studije nerijetko je skuplja od samih radova na komunalnoj infrastrukturi. A kako bi se ostvarile uštede u gradu Zagrebu i Zagrebačkom holdingu te pokrenuli projekti, HSLS nudi nekoliko rješenja. Grad Zagreb gubi milijune kuna na nepotrebne projektne studije i dokumentaciju. Upozorenje je to zagrebačkog HSLS-a, a primjer za to je trg doktora Franje Tuđmana, za čije uređenje je napravljeno nekoliko projekata, od kojih niti jedan nije realiziran. Ono što je najžalosnije u cijeloj toj priči je to da su građani grada Zagreba sve te projekte su platili do sada preko 1 milijun kuna samo za trg Franje Tuđmana, a do sada na samom trgu Franje Tuđmana nije posađen niti stručak cvijeća. Ono što možda nam je sad interesantno u zadnje vrijeme je da je upravo jedan projektni zadatak isto završen 9.5. natječaj je okončen. Vidjet ćemo opet rezultate, je li to jedan u nizu projekata ili je to opet bacanje prašine u oči ovim građanima i zapravo proračunu grada Zagreba. Zagrebački HSLS upozorava da izrada projektne dokumentacije koja je nužna za izdavanje građevinske dozvole negativno utječe na proračune gradskih četvrti, jer je izrada studije nerijetko skuplja od samih radova na komunalnoj infrastrukturi. Za ove klupice u parku vi morate zapravo izvoditi projektni zadatak, morate napraviti projekt koji je neki puta više suko skuplji od izvođenja samog projekta. Mogu vam navesti da je, ne znam, recimo postavljanje klupica u okviru nekakvog javnog parka, projektni zadatak vam dođe cirka 20.000 kuna. A same klupice, možda realizacija je 5 do 6.000 kuna, što su i same cijene zapravo upitne. Problem je, kako kažu, što ne postoji vremenski rok za realizaciju projekata za koje je izrađena potrebna dokumentacija. Mi pozivamo gradonačelnika i grad Zagreb zapravo da napravi reviziju svih do sada izvršenih projekata i njihove realizacije. Pozivamo da napravi jasnu vremensku crtu koja će biti javna realizacije pojedinih projekata, tako da je javnost sa time upoznata, a u krajnjem slučaju, ako hoćemo uštediti i financijska sredstva grada Zagreba, napraviti stručnu podlogu i ovog da se u okviru gradskog ureda za planiranje i razvoj grada postavi stručna služba ili tim koji će raditi projekte i za Zagrebački holding, i za Zagrebačku gradsku upravu i za vijeće gradskih četvrti. U zadnjih 15 godina, kako navodi Zagrebački HSLS, u Hrvatskoj metropoli, osim uređenja parka Bundek i izgradnje domovinskog mosta, nije bilo kapitalnih infrastrukturnih projekata, te se pitaju na što se utrošilo 20 milijardi dolara proračunskog novca u tom periodu. Električnih vozila je sve više na našim cestama. Da bi im osigurali infrastrukturu, u HEP-u su pokrenuli projekt pod nazivom Elen, kojim šire mrežu elektropunionica u Hrvatskoj. U Krapini je u redovni pogon puštena 17. Elen punionica za električna vozila na parkiralištu kod Hušnjakovog, pored muzeja krapinskih neandertalaca. Krapina i Hrvatska elektroprivreda imaju dugogodišnju uspješnu suradnju koja je obogaćena i novim projektom punionice za električna vozila. Moram izraziti veliko zadovoljstvo na nastavku dobre suradnje između grada Krapine i HEP-a, odnosno HEP grupe, i posebno moram izraziti zadovoljstvo sa ovim jednim novim, da tako kažem, zelenim partnerstvom ovdje u Krapini. Zadovoljan sam što je eto HEP prepoznao Krapinu kao županijsko središte, kao srce Hrvatskog Zagorja. HEP je prvi u Hrvatskoj prepoznao europski trend uvođenja odrednica održivog razvoja u sektore energetike i transporta. Veliko je zadovoljstvo biti u Krapini. Danas ovdje otvaramo 19. LN punionicu u mreži uz podršku Elektre Zabok i u suradnji sa gradom Krapina, koji je dao pravo služnosti za 2 parkirna mjesta. Mi smo postavili punionicu, investicija 70.000 kuna i punjenje za sad je besplatno.
Na ovoj punionici mogu se puniti dva vozila, a punjenje traje između 1 i 4 sata. Iza vas je ova jedna punionica koja je standardizirana 2 puta 22 kW, dakle u isto vrijeme se mogu dva vozila puniti. Ono što je bitno naglasiti da i vozila u sebi imaju nekakva ograničenja, pa ovisno o vrsti vozila i o tipu vozila i o napunjenosti baterije se to može jedno vozilo napuniti za vrijeme od između sat vremena i recimo nekakvih 4 sata. Osim za građane Krapine, ova punionica je prva na ulazu turista u Hrvatsku, te će oni koji imaju električna vozila moći računati na njenu dostupnost. U projektu su i punionice sa solarnim nadstrešnicama koje su neovisne o električnoj mreži, te će se njima Hrvatska pridružiti zemljama koje aktivno sudjeluju u zaštiti okoliša. Uskoro će u Bjelovaru s radom započeti prvo reciklažno dvorište. Zajednička je to investicija grada Bjelovara, komunalca i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, vrijedna gotovo 2 milijuna kuna. Završeni su radovi na izgradnji i opremanju bjelovarskog reciklažnog dvorišta i ono može početi s radom. Investiciju vrijednu 1,8 milijuna kuna zajednički su financirali grad Bjelovar, komunalac i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Rečeno je prilikom obilaska prvog od buduća dva gradska reciklažna dvorišta. Reciklažno dvorište je nešto što je, ide u kvalitetno gospodarenje otpadom. Ovaj objekt je građevina koja služi gospodarenju otpadom. Građani više ne moraju čekati velike akcije sakupljanja ukupnog otpada ili glomaznog otpada, nego sortirani otpad mogu sami dovoziti svaki dan, opet bez kune naknade. Sve to zajedno je u duhu strategije gospodarenja otpadom Republike Hrvatske, u duhu strategije koju ima grad Bjelovar i komunalac. Građani će otpad prije dovoza u reciklažno dvorište morati sami razvrstati. A moći će se reciklirati primjerice metalni i elektronički otpad, jestivo i motorno ulje, te do 200 kg građevinskog otpada. Građani će već pri sljedećim mjesečnim računima za odvoz komunalnog otpada dobiti letak u kom će biti detaljno objašnjeno sve što će ovdje moći odložiti, na koji način i u koje vrijeme. Naravno, bitan je podatak da sve što ovdje budu mogli i budu predavali će biti besplatno za korisnika. Nakon izgradnje ovog reciklažnog dvorišta kreće se u pripreme za gradnju novog, što je grad Bjelovar po zakonu i obvezan učiniti. Predloženo je da se gradi na lokaciji odlagališta otpada Doline i to će se napraviti, ali ovo mora biti zaživjet, pušteno u funkciju i građani ovo moraju osjetiti kao jednu dobrobit i moraju se naviknuti da ovdje mogu sve ono što smatraju da im ne treba, što treba kvalitetno pospremiti, kvalitetno se riješiti, a ne bacati po divljim odlagalištima ili kraj kuće mogu dovesti ovdje. Reciklažno dvorište smješteno u ulici Tomaša Masarika s probnim će radom započeti 1. lipnja, a građani će otpad moći dovoziti radnim danom od 7 do 18 sati, a subotom od 8 do 13 sati. Glazbena institucija sa 145-godišnjom tradicijom, Zagrebačka filharmonija, u Velikoj dvorani Matice hrvatskih obrtnika predstavila je novu koncertnu sezonu 2016-2017 i novog šefa dirigenta maestra Davida Dancmajera, jednog od najtalentiranijih, najuzbudljivijih europskih dirigenata mlađe generacije. Zagrebačka filharmonija ove sezone pripremila mnoštvo raznovrsnih i kvalitetnih koncerata koji će zadovoljiti povećane potrebe za kulturnim sadržajima u gradu Zagrebu, ali i glazbene ukuse onih najzahtjevnijih. Redoviti ciklusi Zagrebačke filharmonije Crveni i Plavi nude ukupno 21 koncert čiste i profinjene klasike. Nakon dugih 7 godina Zagrebačka filharmonija ima novog šefa dirigenta maestra Davida Dancmajera. Meni je drago da smo predstavili novog šefa dirigenta u sezoni koja je završavao petak simfonijom iz Novog svijeta. Zagrebačke filharmonije proslavile 145 godina. Ulazimo u novo jedno razdoblje Zagrebačke filharmonije sa novim šefom dirigentom nakon 7 godina i u sezonu koju će imati pregršt novih stvari, prije svega novi ciklus off i što bi rekli purgeri, malo da se offnamo i da pokažemo da filharmonija može biti i drugačije. Dakle, može svirati i cigansku glazbu i pop i jazz drugačije sa sjajnim glazbenicima i u našem domu, u filharmonijskom domu koncertno dvorani Lisinski, vjerujem da će doći nova publika i da će uživati zajedno sa nama. Novu sezonu predstavili su ravnatelj Zagrebačke filharmonije gospodin Mirko Boh, predsjednik Obrtničke komore Zagreb gospodin Mirza Šabić, zamjenik pročelnika Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport gospodin Tedi Lušetić,
te novi šef dirigent maestro David Danzmajer. Kao što sam i rekao i na pres konferenciji, grad Zagreb bi htio jednog ambasadora, jednog predstavnika grada Zagreba koji će predstavljati i grad Zagreb, a naravno Republiku Hrvatsku. Mislim da smo doista to uspjeli ove godine napraviti dolaskom novog šefa dirigenta, gospodina Danzmajera, koji spada u jednu mlađu generaciju dirigenata, čija će upravo energija i entuzijazam koji je potreban našim glazbenicima dostići jednu veliku, visoku europski standard. Grad bez obrtništva ili obrtnika ili bez glazbe, odnosno filharmonije, ne bi bio grad Zagreb. I kroz tu nekakvu zajedništvo smo mislili da obrtnici su kroz stoljeća bili predvodnici kulturnih zbivanja u gradu Zagrebu. Jednostavno smo, ajmo reći, kliknuli i rekli da komora kao tako, odnosno obrtnici, prvenstveno obrtnici, mogu podržati filharmoniju. S druge strane, filharmonija nam omogućuje da možda budemo malo vidljiviji prema van i jednostavno mi smo odlučili dva koncerta podržati. Znači, grad Heroj Vukovar, znači i drugi koncert sjećanje na Arsena Dedića, i to je, ja mislim, samo jedan lijepi početak za nekakvu dugoročnu suradnju. Pod vodstvom svog šefa dirigenta Davida Danzmajera te Dimitrija Kitajenka u svojstvu umjetničkog savjetnika, Zagrebačka filharmonija nastavlja svoju uspješnu koncertnu djelatnost. Na koncertu otvorenja sezone, koji će se održati 23. rujna 2016. godine, pod ravnanjem novog šefa dirigenta, solistički će nastupiti mladi hrvatski pijanist Aljoša Jurinić. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.